nova snaga. Hrabri i iskreni. Sa znanjem i entuzijazmom za bolje i ljepše Goražde. Budi slobodan, jer život ne čeka. Pokreni se i biraj one koji hoće naprijed. Dragi građani Goražda, birajte one koji će raditi za vas, a ne za pojedince i za vlastitu slast. Otključajmo srca, otključajmo grad Goražde. Vaš glas, naša obaveza!